Japan je nakon 50 godina odlučio da je vrijeme za političke promjene. Nakon pola stoljeća neprekidne vladavine liberalne stranke do sadašnjeg premijera Taro Asoa, japanski su građani odlučili svoje povjerenje dati demokratskoj stranci na čelu s Yukijem Hatoyamom premijer son nije čekao službene rezultate već je nakon prvih neslužbenih javljanja rekao da preuzima odgovornost i da čestita novoizabranom premijeru i njegovoj stranci koja stoji pred teškim zadatkom naime japanska se država nalazi u najvećoj recesiji od završetka drugog svjetskog rata a od novoizabrane stranke očekuje se brzo poravak ekonomije i izlazak iz krize